Hladan tuš za Anitu Stanojlović, Anđelo je izblamirao pred svima, Matora saopštila da ženi bivšu devojku. Matora je okrenula novi list, pa izrazila želju da oženi Sanju Stanković. U sinoćnjoj emisiji Gledanje snimaka pušten je klip u kom se komentariše odjevna kombinacija Anite Stanojlović za žurku. Naime, ona je imala kombinezon koji je imao proreze na zadnjici, a njenom izabraniku, Anđelu Ranković, nije se to dopalo, pa joj je momentalno skrenuo pažnju sa čim se složila i Maja Marinković. Anđelo je sve potvrdio, pa poručio Aniti da ga posluša kada je dobronamerno posavetuje, a Maja je iskoristila ovu priliku kako bi urnisala Anitu i njen neukus. Je, nije mi se dopala ta kombinacija, ja ne radim da je šaljem na presvlačenje. ako se ona dobro osjeća u tome, neka nosi šta želi, samo neka me posluša sljedeći put. Ima pravo da u svojim godinama greši, zrelost dolazi sa godinama, a ukus treba isto da se stekne, rekao je Anđelu. Anitinoj ličnosti i priliči takav styling, ide kao ona sa plavog mosta, ne zna to da iznese, džaba kad nema erotike ona toliko izgleda jeftino, kao da je krenula da sluša Vendi na vašaru. Ona se oblači kao promiskuitetne noćne noćne dame, ja sam i polugola preskupa, ova kreacija joj je stajala katastrofa. Videla je da imam sličnu kreaciju, pa je uzela da me iskopira. To joj je bio cilj, da se malo svidi Anđelu ako izgleda kao jave, rekla je Maja. Posle Anite, ja bih Sanju sad oženila na Keca, nikad nisam rekla da sam Anitu više volela, to su dve različite vrste ljubavi, sa Sanjom sam ja dosta soli pojela, ne može to uopšte da se upoređuje, rekla je Matura.